Poštovane dame i gospodo zastupnici, poštovani predsjedniče, gospodo iz predsjedništva, prije svega iznimna mi je čast što sam danas ovdje za ovom govornicom i u ovoj instituciji i nadam se da svi shvaćamo odgovornost koju ova institucija nosi i odgovornost koju uloga ove institucije i svak od nas nosi u hrvatskom narodu i što narod očekuje od nas. Moramo shvatiti da ako želimo mijenjati svijet oko sebe i ako želimo da nas drugi čuju, da nas počnu prvi koji moramo početi mijenjati, jer to smo mi sami. A da bi došlo do promjene nas sami, moramo napraviti jedan opsežan ispit savjesti. Dakle, HNS se reafirmirao na prošlim općim izborima. Hrvatski legitimni predstavnici su dobili poluge vlasti na federalnoj državnoj razini. Ono što moramo se upitati, jesu li opravdali plebiscitarnu podršku hrvatskog naroda na prošlim općim izborima. Saslušao sam pozorno izvješće gospodina predsjednika predsjedništva HNS-a i gospodina predsjednika glavnog vijeća. Moram priznati da sam zadovoljan izvješćem i zadovoljan radom ovih institucija, ali ono čime nisam zadovoljan jeste kako se njihov rad kanalizira prema vertikali, prema razinama ispod. Jer ruku na srce nismo svaki put zadovoljili ono zašto nam je narod dao glas. Dovoljno je, dakle, napraviti jedan ispit savjesti onome što je govoreno prije izbora, na osnovu čega su hrvatski legitimni predstavnici dobili izbore i ono što je urađeno je 3 godine. Dovoljno je upitati je li i kada prije govoreno da ćemo propagirati primjerice akcize za gorivo, kako bi se gradila brza cesta Sarajevo-Goražde, kako će hrvatski predstavnici u Srednjoj Bosni glasovati za izopćavanje imovine crkve, kako bi se gradio arhiv Bosne. Dakle, treba se napraviti jedan ispit savjesti kako bi se greške događale samo jednom, a ne uvijek iste greške po više puta. Moramo napraviti jedan ispit savjesti u Bosni i Hercegovini. Ova Bosna i Hercegovina ni po čemu nema odlike suverene države. Ova Bosna i Hercegovina je objektivno kolonija inozemnih sila, a to mi Hrvati najbolje znamo. Jer su te neokolonijalne vanjske sile transporterima i tenkovima uništile naše gospodarstvo ulazeći u Hercegovačku banku gdje je propalo nekoliko desetina milijuna hrvatske imovine. Drugim cijevima Esfora i specijalnih snaga uništeni su naši mediji, jer ne zaboravimo da aktualni odašiljači federalne televizije su odašiljači Erotela koji su oduzeti od Hrvata i koji su Hrvati financirali svojim novcem. A da ne trebamo ni spominjati ni prisjećati se nametanja nadustavnih, nametanja osobe visokog predstavnika koji od nas, konstitutivnog naroda, kontinuirano želi napraviti nacionalnu manjinu. Dakle, ova BiH u kojoj je Valentin Incko i nas inače vrsta matematičar, kako smo upoznali, čovjek koji za sebe tvrdi Ustav to je on, kao što je Luj XIV. Govorio država to sam ja, i nama Hrvatima kaže da biramo jesmo li dijaspora ili konstitutivan narod, dakle ova Bosna i Hercegovina ovakva nije moja Bosna i Hercegovina. Nije moja Bosna i Hercegovina zato što nije slučajno kako nema izbora u Mostaru, nije slučajno kako su nasilno prekinuti izbori u Stoću, nije slučajno spominjanje distrikta Neum, nisu slučajno optužnice za UZP, za pojedinicima HVO, nije slučajno sve učestali govor o višku prava koje Hrvati imaju. Poraženi u ratu političkim igrama od žrtve žele kreirati zločinca kako bi u miru stvarili ono što nisu uspjeli u ratu. Registrirana su 154 masovna zločina nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini i svaki od njih prolazi bez traženja odgovornih i nalogodavaca. U međuvremenu zapovjednike HVO-a koji su prvi stavili obranu Bosne i Hercegovine tereti se, citiram, za sustavni strateški osmišljene zločine i to za vrijeme kada je većina koja danas propagira u Bosni i Hercegovinu smatrala kako to nije bio njihov rat.
Gdje su odgovorni za zločine nad Hrvatima po zapovjednoj odgovornosti koji su se dogodili primjerice u Lužanima, Trusini, Drenovniku, Busovači, Zabilju, Varešu, Križančevu selu? Jesu li na ovim mjestima Hrvati samima sebi izdali nalog i zapovjed da sami sebe ubijaju? Zapovjednike HVO-a se proganja dok se uručuju zahvalnice i povelje ratnim zločincima u parlamentu Republike Srpske, dok se zapovjednici armije Bosne i Hercegovine kandidiraju na izborima, rade u državnim službama i hodaju slobodno i dan danas gospodareći životom i smrću u svojim sredinama, kao što je slučaj sa počiniteljima i nalogodavcima ubojstva pokojnog generala Šantića. Gospodo koja nas predstavljate u vlasti, ako vidite da se ne može ništa napraviti, zašto ne napustite pozicije? Ova država radi protiv interesa hrvatskog naroda i ona sve više i više postaje našom tamnicom. Nikakva šteta kad bi nastala kriza vlasti. Cilj hrvatske politike ne smiju biti pozicije u vlasti, a pogotovo cilj hrvatske politike ne smije biti plijen. Jednako tako moramo napraviti jedan isti savjesni odnos prema Europskoj uniji. Mi moramo imati jasnu viziju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a ne neku imaginarnu viziju Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji, smo mi već žitelji Europske unije. Niti ćemo mi odlučivati hoće li Bosna i Hercegovina ući u Europsku uniju, niti ćemo mi odlučiti kada će ući u Europsku uniju, imajući u vidu iskustvo, povijesno iskustvo ulaska druge članice u Europsku uniju, to će uvijek odlučivati netko drugi, bez obzira na sve upitnike ovoga svijeta. Ode vrijeme, ljudi. Dok mi godinama tabrimo uvijek istu priču, većinski narod vrlo efikasno i stručno radi na unitarizaciji i na preuzimanju takozvanog zajedničkog dijela Bosne i Hercegovine. Njihova vizija je stvaranje Jugoslavije u malom, a da ulogu koju su Jugoslavije imali Srbi u toj BiH, inačici bivše države, ruku na srce, mi u tome pružamo svesrdnu pomoć da preuzmu oni. Kako im pružamo svesrdnu pomoć? Pa svojim neradom, svojom nemaštovitošću u implementiranju naših ideja i svojim slanjem uvijek istih kadrova na izvršne funkcije koji kao da imaju nekakvu krvnu predodređenost za te funkcije. Dakle, skoro 10-15 godina vrlo vjerojatno slični kadrovi, ako ne isti, se samo rotiraju na različitim pozicijama. Ono što želim istaći jeste da se Hrvati ne osjećaju ugroženo, niti se osjećaju neravnopravno, kao što to dosta i ovdje prisutni često govori po medijima. Mi jesmo neravnopravni odnosi na druge narode i mi jesmo institucionalno ugroženi kao narod, zašto postoje argumenti, zašto postoje dokazi, zašto postoje brojke koje se moraju koristiti. Ostavimo se osjećaja i psihoanalize, je neko frustiran ili nije, jer ako neko se ne bi smio osjećati ugroženim i frustiranim, onda su to hrvatski političari. Dovoljno izaći vidjeti vozni park ovamo, ja bi bio sretan kad bi bio frustiran ko ovi naši političari. A vjerujem većina Hrvata u Bosni i Hercegovini s ova dvije ruke potpisala da budu ugroženi i frustrirani kao naši političari. Dakle, moramo se konačno probuditi, ljudi, jer svaki dan nas ima sve manje. Cijele obitelji odrše. Ne idu ljudi zato što su siromašni, jer je naš narod bio i siromašni, a ostalo je boriti se. Ljudi odrše jer im se pljuje na dostojanstvo. A Hrvatima se na dostojanstvo udara sa dvije strane. Jedni udaraju izvana, želeći od nas institucionalno i medijski stvoriti nekakve Bosance i Hercegovce katoličke vjere, a drugi udaraju iznutra. Kod kuće, stvarajući naše društvo neofeudalnih, probranih i sve bogatih elita, svoje vrste suvremene vlastele. Narod nam ode ne tražeći novac, nego minimum poštivanja ljudskog dostojanstva. Odoše tražeći mjesto gdje zakoni vrijede jednako za sve, a ne samo za one koji nemaju pozvanstvo u policiji i tužiteljstvu. Odoše tražeći mjesto gdje struka i umijeće za kriterij za upošljavanje, ne stranačka pripadnost ili rodinska povezanost. Odoše tražeći za svoju djecu obrazovanje gdje u školama radi najsposobniji kadar, a ne osobe skupljene diploma na privatnim fakultetima. Zato bih i braniteljima poručio da napravi jedan ispis savjesti. Zašto dopuštate sve ovo? Jeste li se za ovo borili? Da vam oni ljudi koji su bili na liniju u Podrima i na Makarskoj rivijeri prve sudbine?
da vam isti ideološki sinovi protiv onih koji ste se borili sjede u vlasti kiteći se preko noći naučeni nacionalnim odijelima. Da vam oni koji su tada bili u neprijateljskim jedinicama i radili za neprijateljske obavještajne službe danas sjede u ime Hrvata na vrlo visokim funkcijama. Dani gospoda, dočekamo li 2018. godinu odnosima u državi kakvim su danas izbornog zakona kakav je danas, teško ćemo se oduprijeti nekim novim eksperimentima međunarodne zajednice. Ima ih ovdje prisutnih koliko hoćete koji će jedno dočekati biti dio tog eksperimenta. Jer moram parafrazirati profesora Topića sa prošlog zasjedanja. Nije pitanje ko će prvi izdati, nego koliko će ih od ovdje prisutnih izdati. Moramo znati jasno i konkretno zašto se borimo. To mora biti administrativno-teritorijalno preuređena Bosna i Hercegovina u skladu sa povijesnim, kulturološkim i nacionalnim nasljeđem, ali utemeljen prvenstveno na ekonomskim parametrima. Primjerice, HRS-ov prijedlog preustroja federacije stvaranje dva velikantona ili županije i tri distrikta u federaciji doveo bi do godišnjih ušteda i do pola milijarde maraka, skoro 4 puta više od ovih tranši kredita MMF-a za koji se sad svesrdno borimo. Zovite ovo treći entitet, podjelom Bosne i Hercegovine, kako god ponavljam, jedino teritorijalno preuređena Bosna i Hercegovina ima kako tako budućnost. Dovoljno je da prava svakog čovjeka kao pojedinca stavimo u prvi plan, pa mi Hrvati ajmo naučiti ova druga dva naroda, uistinu poštovati, primjer pokazati kako se odnosi prema manjinama ovdje gdje smo mi većina, bez obzira kako se oni prema nama ponašaju tamo gdje smo mi u manjini. Na kraju jedna poruka onima koji se protive svakom rješenju, uzimajući sebi ekskluzivno pravo jedine žrtve proteklog rata, a samim tim i ekskluzivno pravo na Bosni i Hercegovini. Morat ću ovdje parafrazirati Jan Saoza. Sjeme fanatizma krije se u kreposti nespretnoj na ustupanje. Zato nama nije potreba imaginarna i utopijska vizija neke ko nas brezavadi Bosne i Hercegovine u kojoj će cvjetati bratstvo i jedinstvo i u kojoj će se generacijama nastojati silom ugasti nacionalna svijest naroda rađajući fanatike kao nuspojavu. Nama je potrebna bolna nagodba. Nagodba koja će uvažiti naše jednako, duboko, ali povijesno i emotivno različito pravo nad ovom zemljom. Nama bih je potreban razvod. Razvod braka. Razvod nikada nije sretan, ali može biti pravedan i pošten. Nitko se neće iseliti iz ove kuće u kojoj zajedno živimo, ali budući da je vrlo mala, moramo se dogovoriti tko dobiva dnevni boravak, spavaću sobu, te napraviti pravedan raspored korištenja kupavnice i kuhinje. Vrlo neudobno, ali milijun puta bolje od ove nepravde i kaosa u kojem živimo. Hvala vam.